Drage evo. Moje Đakovčanke i Đakovčani, ja sam Soldo Marta. Čast mi je da sam danas ovdje, te vas mogu pozdraviti ispred Domovinskog pokreta u ovim teškim danima pogođenim koronavirusom i vrlo teškom ekonomskom situacijom. Svjedočimo rađanju nečega što će zauvijek promijeniti ovu našu situaciju, našu nekada bogatu Slavoniju. Ali ne samo Slavoniju, nego i cijelu domovinu. Htjela bih se prvenstveno osvrnuti na situaciju u Slavoniji, u Đakovu. Svjedočimo praznim ulicama i praznim slavonskim sokacima, što je izravni efekt godinama loše vođene politike dvaju stranaka koje ponovno traže vaše povjerenje. Stranačko pa i nacionalno uhljebljivanje kod nas je uzelo toliko maha da su ljudi izgubili povjerenje u politiku i političare. Ako ste zadovoljni takvim stanjem, glasajte za SDP i HDZ. Kao što sam i sama mlada osoba koja želi snažnu Hrvatsku, zalažem se za povratak mladih i obitelji koji su nam otišli trbuhom za kruhom. Ljudi nemaju posla, ne mogu uzdržavati svoje obitelji. Ovih dana idemo po selima i naše građane upoznajemo i pozdravljamo i vidimo sve više i više praznih kuća koje su na prodaju i srce nam se slama kako su svi otišli iz Republike Hrvatske. Dolazi nam do odljeva kvalificiranih i visoko kvalificiranih radnika što stvara, a u budućnosti će još više stvarati probleme nacionalnoj ekonomiji. Naša slavna Slavonija je bogata šumama, vinogradima, plodnom zemljom i vrijednim ljudima. Zbog takvih nam se događa situacija kao što se dogodila u vrijeme pandemije, a i prije nje. Mali poljoprivrednici ne mogu opstati, ne mogu proizvoditi svoje proizvode, ne mogu prodati svoje proizvode. Ako ne interveniramo odmah na vrijeme, i ovo malo ljudi i ovo malo zemlje će nam otići i nestati. Ono za čega se ja zalažem, za bolju hospitalizaciju i bolju skrb za naše pacijente, za dugoročno i dugoročno... za dugotrajno vrijeme na narudžbe. Kako bismo uspjeli u ovome, ukažite nam svoje povjerenje 5. srpnja ove godine, zato što svoje volimo. Evo, Marta, da li ima neki pitanja možda? Zato što želimo pravednu, jeftinu i odgovornu Republiku Hrvatsku. Nažalost, u prošlih 20 godina vidjeli smo kako se Hrvatska čerupa, vidjeli smo kako Slavonija zaostaje, a sad je krajnje vrijeme da progovorimo i mi iz Slavonije, da zaokružimo ljude koji će biti odgovorni prema Slavoniji, koji žive i rade u Slavoniji i koji žele da ljudi ostaju u Slavoniji. Nažalost, nakon odlaska 400.000 ljudi, ja bih rekao iz cijele Hrvatske, odlaze ljudi trbuhom za kruhom, mi moramo stvarati nova radna mjesta, generirati i jačati poljoprivredu, jačati industrijske kapacitete i to je ono što je prioritet Domovinskog pokreta. Prema tome, znamo kako se to radi, znamo što treba raditi, sad je krajnje vrijeme da zaustavimo ono što se događa u prošlim godinama, zahvaljujući politici SDP-a i HDZ-a prema Slavoniji i Baranji. Tako je. A imate neki pitanja? To je to. Hvala. Samo za Domovinski pokret. Prognoze.